Pratite prvenstvo na velikom ekranu. Sony Smart TV za 199 kuna mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke. Poštovani gledatelji, dobrodošli u izvanredni program News Bara. Svakog trena očekujemo izravno uključenje izbornika Kovača koji će ekskluzivno za News Bar komentirati sinoćni poraz od Meksika. Svjetski mediji su složni kako je Hrvatska u svakom segmentu bila bolja od Meksika, osim u gol razlici koja se iz nekog nama nepoznatog razloga opet pokazala presudnom. Srna, Olić, Rebić su nekoliko puta za malo zatresli meksičku mrežu, što bi zajedno s Perišićevim pogodkom osiguralo Hrvatskoj pobjedu od 4-3. Tako da s ponosom možemo reći da je Hrvatska bila bolja od Meksika. Za kraj možemo dodati kako je jedino predsjednik Josipović pogodio ishod sinoćnje utakmice. Prisjetimo se, on je prije 2 dana izjavio kako će Hrvatska sigurno pobijediti, osim ukoliko ne pobjedi Meksiko. Upravo mi javljaju iz režije kako je izbornik Kovač stigao u brazilski studio. Izborniče, kako komentirate sinoćnju utakmicu? Mi smo odigrali jednu dobru utakmicu. Oni jednostavno nisu dorasli jednoj Hrvatskoj. Mi smo zabili 4 gola, a mogli smo i zabiti još 4. Čekajte, kako mislite 4 gola? Pa mi smo sinoć izgubili 3-1. Ne pričam ti ja o utakmici Hrvatske i Brazila. Ja ovdje govorim o Hrvatskoj i Kameruni. Da, ali ja vas pitam za utakmicu sa Meksikom. Kako komentirate poraz od Meksika? Kakav Meksiko, jel oni pjevu Cesaricu? Kakva Cesarica? Ja ne znam ko pjeva Cesaricu. Oliver pjeva Cesaricu, ali kakve to veze sad ima? Ja sam prodao 22 milijuna ploča Stankoviću. Izborniče, mislim da nije u redu i mislim da bi trebali priznat poraz od Meksika. Kakav poraz? Čemu pričaš? Pa sinoć je Hrvatska izgubila 3-1 od Meksika. Ma 3-1. Ako je tako, ja ću sad dati ostavku. Pa to nije tako, Stankoviću. Mandžukić je zabio 2 gola. I kad on zabio, Kamerunci su se stapali sa zemljom. U tom trenutku, jedan Drago Ćosić, koji je jedan... Dragi gledatelji, izbornik Kovač je između redova upravo dao ostavku. Ostanite i dalje uz naš program. Njemu je puka glas. I onda ja sam ubacio ovoga Šinefelda. Jer nisam htio ubaciti, neki ubacio Šinefelda. Neka duge lopte igre. On se vikao offside. Kad je ostao offside, a ja, koji je prije toga svega ima pregled igre kako ga niko nikad neće imat. Pratite prvenstvo na velikom ekranu. Sony Smart TV za 199 kuna mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke.